Početkom 70. godina prošloga stoljeća, u dvorištu kuće obitelji Brundula s tek nešto osnovnog alata otvorena je samostalna obrtnička radionica. Leopold Brundula svoj je obrt nazvao Vodolim. Počeo je 1973. godine gdje je moj djed radio vodovodne instalacije i limarske instalacije. Nakon nekog vremena uspio je dvije osobe zaposliti, krenuo je razvijati dalje posao. 80. godina preuzimaju obrt roditelji koji dalje idu u razvoj. Proširili su djelatnost na adaptacije i na uređenje kupaonica i sanitarnih čvorova. Otvorili su maloprodajnu radnju sa instalaterskim materijalom i opremom. Vanja Brundula od svojih je roditelja Kreše i Katarine naslijedio tada već respektabilan obrt. Proširuje djelatnost na strojarske instalacije i građevinske radove. Danas smo jako ponosni na to što imamo iza sebe, što sam naslijedio, u čemu su mi roditelji pomogli. Ja sam došao u ovu firmu preko školovanja, znači učenje zanata, znači 80. godina, znači. Još ti bil šegrt kad smo radili ovu klet? Da, bio sam šegrt i mi smo tu smo pomagali ove radove, iskope i tako. Znači, prošao si sve generacije. Prošao si mojeg tatu Leopolda, prošao si Katarinu, prošao si mene i sad imam novo gazdovanje. Svaka čast. Prošlo je i vremena, da. A i sada i slavimo 50 godina. Tako da to ipak ima nešto. Jako smo ponosni na djecu, ponosni smo na firmu i uživamo kad gledamo i firmu i kako raste unuti sada, kako raste firma, kako se vodi ta firma. Ova obiteljska tvrtka iz Donje Stubice posluje na dva tržišta, hrvatskom i njemačkom. Inozemno tržište, na kojem su ih prepoznali kao važnog partnera, u stalnom je rastu. Na hrvatskom tržištu Vodolim je svoje poslovanje razgranao u dva smjera. U smjer instalacija gdje radimo instalacije, vodovodnih instalacija, grijanje, hlađenje i ventilacije. Tu smo među top 5 firmama u Hrvatskoj. I drugi dio koji radimo u građevini, koji nam je u rastu. To su samostalni objekti kao što su vrtići, škole, bolnice, drugi objekti javne prirode, zgrade sa apartmanima, višestambene zgrade, privatne kuće i adaptacija stanova. Taj sektor nam je u znatnom porastu i udio prihoda nam lagano prelazi instalacije. Vrlo smo ponosni na cijelu priču. Danas Vodolim ima nešto manje od 100 zaposlenih. Imamo zaposlenike koji su iz prve generacije, iz druge generacije i zaposlenici iz treće generacije, što je velika vrijednost za jedno obiteljsko poduzeće i općenito za srednje poduzeće u Hrvatskoj. Radimo u Vodolimu već 14 godina. Tih 14 godina koliko sam ja u Vodolimu porasli smo sa 15 ljudi na 100-tinjak. Radimo sve vrste radova od do, voda, strojarstvo, građevina, tako da možemo obuhvatiti cijeli projekt. Ponekad za pojedine specijalizirane djelatnosti Vodolim u projekte uključuje podizvođače. Većina naših partnera su ili dugogodišnji partneri s kojima radimo ili partneri koji su ponikli iz Vodolima, nekad su bili djelatnici pa su otvorili svoje djelatnosti. Stekli smo neki renome što se tiče kvalitete, brzine i imamo i znanje i tehnologiju, know-how kako nešto odraditi i završiti. Što se tiče vode, jedna smo od vodećih definitivno firmi u Hrvatskoj. Od tradicije i kvalitete preko pouzdanih i brzih rješenja do sjajne organizacije i sposobnosti cjelokupnog tima, Vodolim danas čvrsto drži poziciju jednog od lidera na tržištu. Smatram da smo u Hrvatskoj svakako u vrhu. Svake godine se trudimo da budemo što bolji, trudom, zalaganjem, konstantnim napredovanjem. Svako novo gradilište su novi izazovi. Gradilište je živi organizam gdje se u svakom trenutku može očekivati nova situacija, ali sa zaposlenicima različitih dobi, znanja i kompetencija puno se lakše prilagoditi nepredviđenim situacijama, ali i izazovima koje sa sobom donose nove tehnologije. Glavna prednost Vodolima je to što imamo tu jednu kičmu koja se vuče već kroz firmu
od samog postanka, znači tu su ljudi sa velikim iskustvom koji godinama rade u Vodolimu, tu su ljudi koji su od njih učili i sad uče nove mlade generacije, tako da mislim da je to glavni adut Vodolima, pa jedni drugima pomažu da se adaptiraju i priviknu na nove tehnologije. Vodolim se ističe od ostalih po upornom radu, konstantnom učenju novih tehnologija i ko je god radio i upoznao Vodolim da je to prepoznao. Prednost Vodolima vidim u odnosu na druge firme u tim međuljudskim odnosima između naših odjela, znači između skladišta, poslovođa i to s ljudima. Družimo se poslije posla, igramo nogomet, tako da zajedničko druženje to nas drži onak jačim. U firmi radim znači već sad 21 godinu. To je dokaz da je u Vodolimu dobro stanje i kad se tiče poslova i financija koje je najbitnije. Međuljudski odnosi su jako dobri, praktički smo kao familija, obitelj. Radim u Vodolimu od 1992. godine, sa svojih 15 godina sam došao u firmu. Mislim da su prednosti Vodolima kad je puno starih majstora ostalo, zaposleno je puno dobrih inženjera i sad sa ovim dečkima kad imamo i stranaca činimo jedan dobar tim. U Vodolimu mi je dobro to što se često družimo i van radnog vremena. Odemo malo i u Kljet na neko druženje. Sad smo bili nedugo na raftingu, bio je vlasnik s nama. Glavnu prednost i mog doprinosa i doprinosa mog odjela je to da smo svi jedna mala obitelj. I također ima i dobrih dana, ima i loših dana. Svi znamo da smo tu kao jedna obitelj i idemo dalje. Naša djelatnost specifično je da ljudi rade posao. Znači, ljudi su nam najbitniji i oni stvaraju novu vrijednost. Strojevi su samo ovdje da nam pomognu, da smo brže, jednostavnije gotovi. Vodolim, mala tvrtka za velike projekte.